tako u Vukovaru kao danas. Sve zbog dvojezičnosti? Pa zbog toga pokušavanja, recimo na silu, to je za mene na silu, to je teror manjine nad većinom. Ćirilica i danas živi u Vukovaru. Škole na srpskom programu, ali i pokoji natpisi, uglavnom iz vremena prije 90-ih. Osobno nemam ništa protiv, na kraju ipak to je zakon i mislim da se toga tiče, niko od nas ne bi trebao tu nešto misliti jednostavno. To je tako i to tako treba biti. I onako krhak, suživot u Vukovaru je, tvrdi Dražen Živić, na kocki. Postavlja se legitimno pitanje, je li taj mir posve iskren, odnosno proizlazi li on iz srca, iz ljubavi, ili proizlazi iz nekakvih uredbi, sporazuma, zakona i tako dalje. A to se pitaju mnogi drugi stanovnici ovog grada. Je li suživot samo iluzija? Ja ne znam da li ta tolerancija, da li to dolazi iz te Evropske unije ili to neki osjećaj koji se treba roditi u nama. Zakon je jasan. Ukoliko u nekom mjestu živi više od trećine pripadnika nacionalne manjine, imaju pravo na uporabu svog jezika i pisma na svim javnim mjestima. Tako u baranjskim selima i općinama oduvijek stoje i natpisi na mađarskom. Zmajevac, Vrešmart, ovdje uglavnom velika većina Mađara živi, tako da smo svi dvojezični. Uglavnom mislim da 90% stanovništva čak i priča i na mađarskom i na hrvatskom. Na drugom kraju zemlje, u Istri, cijela županija je dvojezična, premda Talijana ima tek oko 6%. Svi natpisi su i na tom jeziku. I ambulanta, i ulica, i općina, sve. I apoteka, i sve tako. 62. u školi osnovnoj je počelo dvojezično. Prosvjeda ili problema, kažu, nikada nije bilo, barem ne ovdje u Vodnjanu. I nikakvih ekscesa nije bilo nikada. Ne, časan ja ću, ja ne, u 63 časan ovdje ne. Premda upotrebi bio prije i nakon 45. talijanski jezik nitko nikada nije povezivao s Drugim svjetskim ratom, fašistima i stradanjima, kao što je to slučaj u Vukovaru po pitanju ćirilice. Njima nije toliko zla nanešeno vjerojatno koliko je nama. U ovome gradu nema čovjeka i nema ulice i nema kuće i nema obitelji koja nije nekoga izgubila. 15 godina od mirne reintegracije, 22 od najtežih trenutaka u povijesti. Grad ponovno živi, neki kažu podijeljen, drugi da se vraća u normalu. Činjenica je da ponos zemlje najčešće spominjemo kao grad slučaj. Ekonomska kriza nije ni njega zaobišla, no to ovdje mnogima nije najveći problem, već ćirilično pismo o kojem svatko ima svoje mišljenje. Bez obzira na to što zakon kaže, mi moramo u slučaju Vukovara voditi računa o kontekstu, mi moramo osluhnuti i one koji misle drugačije, kako bi zapravo stvar riješili dogovorom i sporazumom, a ne nametanjem. Ako se neki zakon, pa bio on i zakon, Ustavni zakon o pravima nacionalnih manjina, provodi silom i u zaštitu policije, onda nešto nije u redu s tim zakonom. Brojni građani Vukovara srpske nacionalnosti govore i prilazili su mi i govorili, pa to nam sad ne treba, treba nam nešto drugo, treba nam radna mjesta, gospodarstvo. Možda to nije dobro da sad idemo da se eventualno opet gledamo popreko, da se poremeti ti neki odnosi. Tvrde, možda još nije došlo vrijeme. Rane i sjećanja još su uvijek svježi, no ne dijele svi isto mišljenje. Pa ja se ne mogu složiti sa tim, jer se onda uvijek nakon toga se postavlja pitanje kada će biti pravo vrijeme, a odgovori su prilično sporni. Brojni od ćiriličnih natpisa, plakati su protiv istih. Osnovan je naime i stožer za obranu hrvatskog Vukovara, i to sve kako bi se obranili od ćirilice. Mi ćemo to na ovaj način sve popljuvati i legalizirati etničko čišćenje koje se desilo. Prema tome, baš pismo i dvojezičnost, legalizacija etničkog čišćenja. Naravno, po tom ćirilicom su ubijani ljudi. Istu tu ćirilicu znaju ova dvojica mladih ljudi. Jedan bolje, drugi slabije. No njih ne muči ona, već nešto posve drugo. Mladi ljudi žele da potrče, žele da nešto naprave u ovom gradu, žele se osjećati slobodno, a to nekako postaje stvarno teret, jer ti ljudi nas stalno vraćaju u prošlost. Da mladi jednostavno ne mogu odgovarati za svoje roditelje i za ono što se događalo prije. I na koncu konca mi smo svi Vukovarci, muče nas isti problemi. Jedan pri završetku studija, drugi na početku. Različitih nacionalnosti, no sličnih pogleda na život. Vole ovaj grad, no u njemu, barem za sad, ne vide svoju budućnost. Nikola tvrdi, grad nije podijeljen između dva naroda, već tri tipa ljudi. Velike Srbe, velike Hrvate i normalne ljude. I sad ove prve dve skupine jako velik teret stavljaju tim normalnim ljudima koji žele da ostvare normalan život. Hajmo jednom prekinuti sa ratom, hajmo jednom ići napred. Jer ja kažem, ne možemo mi ići napred gledajući unazad. Kad tad ćemo se zapeti i razbiti od poda? Problem je dubok. Dražen Živić tvrdi, i prevelik. 15 godina živimo u miru, dakle bez oružja. Očekivalo bi se da se ta razina
života jednih uz druge smanjuje, a povećava razina života jedna s drugima. Mislim da se to, nažalost, u Vukovaru nije dogodilo. Nije u potpunosti, ali postoje pomaci. Marko i Nikola i nove generacije koje dolaze, taj su tračak nade. Ono što tek trebaš zaživjeti u Vukovaru, živi u nekoliko općina na istoku zemlje. Nemamo mi ništa protiv u selima, recimo, gdje je većinsko srpsko stanovništvo, mi nemamo ništa protiv da te table ostanu. Nikome od nas to ne smeta. Ovo je Trpinja, mjesto i općina u kojem žive uglavnom Srbi. Svi natpisi su na dva pisma i jezika. I ovdje je bilo problema, no ni približno onakvih kakvi postoje u Vukovaru. Kad su bile table na ulazu u mjesto, tu je bilo nekih rušenja. Ranije, prije, ne znam se točno koliko godina. Čarki je razno razni bilo, sa prešarano, s nečim, znakovi neki koji ne priliče. 10 kilometara dalje općina je Erdut, mjesto dalj na obali Dunava, te Bijelo brdo. Općina je miješane etničke strukture i dvojezična. Stanovnici osluškuju što se događa u Vukovaru i svi imaju isti zaključak. Politika, to je napravilo te pizde. Pa nikad se mi nismo pozvali s ikim. To se tipa, koji pitao seljaka i radnika, niko. Isto tvrde i Vukovarci Marko i Nikola, ali i sam gradonačelnik Sabo. Godinu dana za vrijeme bivše vlade čuvao taj podatak da se objavi popis stanovništva. Nije odgovaralo HDZ-u pred državne izbore. Sada u principu dolazimo u tu situaciju da se ovo sve koristi pred lokalne izbore. Mi tu priču ne koristimo kao političku priču. Znači, mi se ne bavimo ni potpisivanjem peticija, ni organizovanjem protesta, ni pozitivnog, ni negativnog karaktera u tom smislu. I svjesni smo, upravo zbog toga što neki drugi tu priču koriste na takav način, da je to kratkotrajnog karaktera i da štete iz takve priče mogu biti puno veće za sredinu u kojoj živimo. Stožer za obranu Hrvatskog Vukovara organizira prosvjed protiv ćirilice ove subote. Uvođenje dvojezičnosti će iseliti veliki dio Hrvata iz grada koji se i ovako svakodnevno iseljavaju i jedan veliki dio se baš iz tog razloga nije ni vratio što ovi ovdje svi žive. Prema tome, mislim da će dovesti do egzodusa Hrvata iz grada i na kraju će biti za 10-15 godina čisto srpski grad. Marko tvrdi na taj prosvjed neće ići. Ljudi koji će prosvjedovati većinom, to su znači ljudi koji se borili za ovu državu, borili su se za zakone u njoj i borili su se da ovo bude znači naš grad. I prema tome mislim da bi se oni trebali zapravo boriti da svi ljudi u ovom gradu mogu živjeti jednako i da nema nekih podjela. Politički predstavnici Srba tvrde svjesni su da ovo nije samo proceduralno, već i političko pitanje. Pitanje koje nanovo iznosi duhove prošlosti. Unatoč tome, kažu, pismo i jezik dio su identiteta jednoga naroda, a samim time važan korak za srpsku manjinu u tom gradu. Svjestan je toga da njegovi su narodnjaci o tome nevoljko javno govore. Znam da se u tom smislu raduju i da to žele. Ali ne žele, apsolutno, ja se mogu složiti, ne žele na način da to naškodi, da tako kažemo, cijeloj zajednici. Prema popisu stanovništva 2011. Srbi u ukupnom stanovništvu ovoga grada čine 35%. Zakonski uvjeti su ispunjeni, čeka se dijalog i rješenje između onih za i onih protiv koji se ovih dana čini vrlo upitnim. Ono čega se svi boje jest narušavanje odnosa koji su se tek počeli donekle normalizirati. Marko svoj Vukovar što prije želi vidjeti kao grad lišen nacionalnih prepucavanja i trauma prošlosti. A želim da to bude znači miran, uredan, obnovljen grad, da bude grad razvoja, grad mladih, grad kulture. Nikola pak tvrdi, žalosno je da ćemo opet u prosvjede i opet, kako kaže, ne zbog pravih problema. 9.500 Srba koji žive u Vukovaru. A znate šta je 40 puta više? Šta je to 40 puta veći broj? To je broj nezaposlenih u Republici Hrvatskoj. E sad, ono što mene fascinira, da ljudi izlaze na ulicu zbog takvih problema, a zbog problema koji je 40 puta veći, ne izlaze. Vlada je najavila, ćirilice će u Vukovaru biti, tako nalaže Ustav. Mnogi će ovime biti razočarani, mnogi sretni, svatko će imati svoju verziju prava i pravednosti. Šteta je jedino u tome što će, dok to pismo nađe svoje mjesto na zidovima Vukovara, brojka koju je Nikola spominjao, sigurno biti još i veća. Uz to, slijede i lokalni izbori, a dvojezičnost je ipak nešto na čemu političari mogu skupiti glasove mnogo lakše, nego da se bave pitanjima kako preživjeti u jednom od najskupljih hrvatskih gradova.